Kat, reakcija, Fox, take 1. Prošla mi je riba bila skot, ej, ova nova mi je tipa vod, ej. Pa pogreši čovjek, ali... Imam sosa više nego sosa, šta ti treba, ja i srema, ona sos. Pola osam, fleksam organ osam, šurim bika, driblam tipa ruj košt. Šurim bika, ti si osek. Da, sad kad čitam ove svoje rime, ni ja ih ne razumem, ono. A šta je organ osam, sačuvat ću ovog puta to kao tajnu, ko zna, zna. Šta to je šprika, šurim bika, šta to je šprika, šurim bika. To je moj izraz za sve što je ekstremno, za sve što je ludo, za sve što je nekonvencionalno. Tako da, kada sam u elementu, šurim bika. Iako se bik ne šuri. Odem u Barsu, u basu sam, kombinaciju našo sam. Ovo je već stih od moga kolege Filipa Surila. Nismo zaboravili Kosmo, znači nije problem da se provoza ni autobusom, ništa, nije to sramota. Tako da mi smo svetski putnici. Kola, sutra taksi, iz taksija u kola, iz taksija u autobus, iz autobusa u avion. Toliko smo u gasu danas nedotičeni što smo u basu. Fox Nostradamus, to su stihovi iz pesme Influenser, gde jednostavno nabrajam sve medije sa kojima sarađujem, sa kojima ću sarađivati. Evo i sad se i Mondo obistinio, tako da može da se kaže da sam to predvideo. Zidan, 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 tvrdo, 33. stepen. Još jedna u nizu metafora gde sam hteo da pokažem koliko sam zapravo jak i koliko čvrsto stojim na tronu ove hip-hop, trap, rap, R&B scene. Toliko dobro rapujem kao da sam 33. stepen Mason Pindar.